Sada ćete, moji dragi gledatelji, mislim ostati prilično iznenađeni. Govorit ćemo o još jednom izvanrednom prirodnom lijeku, koji je naravno znanstveno dokazan da pomaže svima vama koji imate problema sa artrozama, artritisima, bolnim zglobovima. Dakle, vi svi koji patite od bolova, ukočenosti, oteklina, oštećenja hrskavice, ovaj prirodni lijek vam može itekako pomoći. Prvi puta ćete čuti za njega i zato mi danas emisiju lijepo slušajte. Na kraju emisije ću vam dati recepturu kako ćete od ove specijalne biljke praviti specijalni čaj koji ćete ga redovito konzumirati i na ovaj način značajno poboljšati vaše zdravlje koje ćete danas čuti u emisiji i naravno značajno poboljšati zdravlje vaših zglobova na potpuno prirodan način. Danas ću vam govoriti o nečemu što se naziva hmelj. Kada pomislite na hmelj, gotovo sigurno ćete povezati riječ sa pivom. Hmelj je znanstveno poznat po imenu Humulus lupulus. To su cvjetni grozovi koji rastu na biljci hmelja. Hmelj se stoljećima koristi u industriji piva, a prvi put je otkriven još u 11. stoljeću i od tada su postali glavna dio proizvodnje piva. Ono čega sve manje ljudi je svjesno da hmelj također ima druge zdravstvene blagodati što nećete vjerovati. Dakle, danas pričam o hmelju kao izvanrednom prirodnom lijeku. I naravno da nećete piti pivo da bi liječili bolne zglobove ni slučajno, međutim hmelj je specijalna biljka koja ima iznimne zdravstvene blagodati. I vi koji ne znate, danas ću vam reći da vi hmelj možete kupiti danas u raznim formama. U formi kapsula, čajeva, tinktura, recimo čak i praha i slično, i onda ćete očekivati sve ove zdravstvene blagodati koje ću vam danas pričati. Prije svega govorimo da hmelj se može koristiti za liječenje iznenađujućeg raspona bolesti, uključujući probavu, glavobolje, anksioznost. Dok preliminarna istraživanja sugeriraju da bi mogli pomoći čak u borbi protiv određenih vrsta raka. Hmelj ili Humulus lupulus je trajna penjačica iz porodice konopljevki, Cannabaceae. Stabljika je tanka, šuplja, vrlo dugačka i naraste 8 do 9 metara visine. Prekrivena je četinjastim dlakama, pomoću kojih se penje i drži za druge biljke, a penje se oko njih u smjeru kazaljke na satu. Korijen je vretenast i dobro razvijen, a dvodobna je biljka razlikova muške i ženske stabljike, što je danas jako bitno za reći. I mi danas generalno znamo da je hmelj kao biljka podrijetlom i najviše ima danas u Europi i naravno u Sjevernoj Americi. I mi kada govorimo o samome hmelju, dakle govorimo da sadrži različita eterična ulja, kao i razne minerale i vitamine, koje im daju terapeutske prednosti. Eterična ulja koje se nalaze u hmelju su mircen, kariofilen, fernasin i humulen, a ulja imaju nekoliko snažnih terapijskih svojstava, uključujući protuupalno i antiseptičko djelovanje. Vitamini koji se nalaze u hmelju uključujući vitamine C, E i B6. Hmelj također sadrži vrstu flavonoidnog spoja zvanog xanohumol, za koji se vjeruje da ima protuupalna, antibakterijska, antiviruska, antitumorska svojstva što nećete vjerovati. I što će se, moji dragi gledatelji, dogoditi ukoliko redovito konzumirate hmelj ili ovaj čaj koji ću vam kasnije reći. Dakle, prvo nećete vjerovati, osim pomoći vašim zglobovima, ovo je nevjerojatan prirodni lijek za stres, depresiju i anksioznost. Dakle, svi koji patite od psiholoških poremećaja, ovdje si možete itekako pomoći. Kao što znamo, dakle, hmelj je izvanredan prirodan lijek za psihološke poteškoće, međutim nećete vjerovati, ovo je još jedan od onih izvanrednih prirodnih lijekova za osobe koje imaju problema sa menstruacijom, menopauzom i hormonalnim poteškoćama. Ovo se naravno odnosi na sve vas žene, na ovaj način prirodno smanjujete sve one simptome koji vas muče. Apsolutno možemo reći, hmelj se koristi također sam ili u kombinaciji sa valerijanom, kako bi se smanjili bolovi u zglobovima, poboljšala pokretljivost. Hmelj opušta mišiće, smanjuje grčeve, što sve pridonosi boljem stanju ukoliko imate artrotske promjene. Ono što još nećete vjerovati, hmelj, i to znanstvene studije pokazuju, potiče zdravlje vašega mozga, prevedeno znači sa hmeljom imate bolju koncentraciju, pamćenje, čak možete smanjiti rizik od nastanka demencije. Hmelj je jedan od onih prirodnih lijekova koji vama značajno može pomoći u smislu podržavanja zdravlja vaše kose.
jer ukoliko perete kosu sa ekstraktom hmelja, možete apsolutno poticati zdravlje vaše kose i isto tako možemo reći da ima antikancerogena svojstva. Istraživanje provedeno u laboratoriju na sveučilištu Oregon otkrilo je da ksanohumol prisutan u hmelju može imati primjenu protiv određenih vrsta raka. Do sada su otkrili da je učinkovit protiv stanica raka debelog crijeva, jajnika i dojke, a postoje indikacije da spoj može pomoći u sprečavanju raka prostate, što je izvanredno bitno za reći. I još možda zadnja informacija, i to je puno puta naravno interesantno, kada imate prekomjernu tjelesnu težinu i želite prirodno sagorijevati masne naslage, vama ovdje hmelj može pomoći. Međutim, za današnju emisiju je bitno za reći da je ovo isto jedan od onih lijepih prirodnih lijekova koji može pomoći vašim bolnim zglobovima. Ono što možemo reći da kada pravite čaj od hmelja, trebali biste znati da je prilično gorak. Iz tog razloga možete razmisliti o dodavanju nečeg drugog tijekom procesa kuhanja, poput kamilice ili paprene metvice. Također možete zasladiti svoj hmelj i čaj vanilijom, medom ili omiljenim zaslađivačem. Sastojci za čaj su vam jedna mala žlica čaja od hmelja, jedna mala žlica čaja od kamilice, jedna mala žlica organskog meda, sok od limuna po samoj želji. Jer rekao sam puno puta, hmelj je prilično gorak i kad ga sami pijete možda vam neće biti nešto super fin, iako je zdrav. Zato ga kombinirajte recimo sa kamilicom u ovom čaju. Dodajte po jednu malu žličicu suhog lišća od hmelja i od same kamilice stavite u 300 ml vode. I tu vodu lijepo zakuhajte i na laganoj vatri kuhajte nekakvih 10 minuta. I nakon 10 minuta čaj lijepo procjedite i onda ćete imati recimo 250 ml čaja od kamilice i hmelja. Ostavite neka se othladi 10 minuta i onda u sami čaj dodajte sok od limuna i meda. Ovakav čaj možete bez ikakvih problema konzumirati 15 dana zaredom, čak ponekad možete i 2 puta dnevno ukoliko želite, nakon toga obavezno radite pauzu od nekakvih 10, možda 7 dana i onda možete ponoviti sve ispočetka. Za veliku većinu vas ovo je savršeni čaj koji može pomoći. Naravno, svi vi koji imate teške kronične bolesti pa pijete velike količine lijekova, ovu vrstu čaja morate piti samo u suradnji sa vašim izabranim liječnicima. I još jedna informacija za kraj. Daleko najzdraviji režim prehrane koji će vama značajno pomoći u zdravlju vaših zglobova je nešto što se naziva isprekidani post ili povremeni post. To znači da vi ako postite svaki dan od hrane minimalno 16 do 18 sati i pijete ovakve zdrave čajeve, vi ćete imati još puno bolju perspektivu da vaši zglobovi budu zdravi i funkcionalni. Dakle, redovito radite isprekidani post, o njemu sam puno puta pričao na ovom kanalu, pijete recimo čaj od hmelja i kamilice i vaša situacija sa zdravljem će biti prirodno i sigurno bolje. Moji dragi gledatelji, jeste li vi kad koristili hmelj? To je bilo jako interesantno za reći, pa pišite, komentirajte dolje ispod video zapisa pa da mi nešto čujemo novo, a što možda vam danas u emisiji nisam rekao. Dragi moji gledatelji, moja nova ordinacija Mario Lab Centar Zagreb je otvorena na adresi Oreškovićeva 1. Ukoliko želite moje privatno liječenje vaših bolesti sa najmodernijim svjetskim medicinskim metodama i želite dobiti moje privatne programe prirodnih liječenja, kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona za pacijente iz Hrvatske ili kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona za pacijente iz cijeloga svijeta i dogovorite termine liječenja. Moje svakodnevne savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja ćete dobiti ukoliko se dolje ispod video zapisa pretplatite na moj kanal. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, naravno da postoji veliki broj prirodnih lijekova koji mogu pomoći vašim bolnim zglobovima. Koji je jedan od tih prirodnih lijekova saznajte u video zapisu pored mene. Hvala najljepše što me pratite me i dalje. Do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav.